Dobar dan, dragi sedmaši. Ja sam Matilda Marković, učiteljica hrvatskog jezika i danas ću s vama održati još jedan sat hrvatskog jezika. Nalazimo se u temi Pomičemo granice, a naslov naše današnje video lekcije je Upravni i neupravni govor. Koja su vaša današnja očekivanja, odnosno što ćete vi to danas točno raditi? Pročitat ćete ulomak novinskog rada, članka Medo u školi učenice Tamare Vratarić. Zatim ćete upoznati upravni i neupravni govor u pismu, te upoznati načine pisanja upravnog govora. Preoblikovat ćete upravni govor u neupravni, te uvježbavati preoblike upravnog i neupravnog govora na primjerima. Za praćenje ove video lekcije djeco pripremite bilježnicu i olovku, a znate da video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku kako biste nešto ponovno pročitali, pogledali ili poslušali. Djeco, razmislite, jeste li se ikada do sada susreli s pojmom mrtvoglavac? U svoje bilježnice zapišite asocijacije koje biste povezali s pojmom mrtvoglavac. Pretpostavljam da će asocijacije biti različite. Možda će netko pojam mrtvoglavac povezati sa kartom s blagom ili s izgubljenim brodom. Možda će netko reći da je to vrsta ptice. Sigurna sam da će netko spomenuti i ljudski kostur ili gusarsku zastavu. Netko će za mrtvoglavac napisati da je to možda vrsta žabe ili vrsta cvijeta. No što je to mrtvoglavac, saznaćemo u sljedećem tekstu. Poslušajte, odnosno pročitajte tekst Medo u školi Tamare Vratarić, učenice 8. razreda. Pčelari su ga prozvali Medom, jer iz košnica krade med. Ovaj medoljubac ušao je kroz prozor u našu školu prije svih svetih i dana mrtvih. Zašto spominjemo te dane? Biće vam jasnije kad vam kažemo da je naš Medo u narodu poznat još i kao mrtvoglavac, a u znanstvenim krugovima kao Aherontia atropos ili mrtvačka glava. Stari su Slaveni vjerovali da je pojavljivanje mrtvoglavca vjesnik smrti, koja će posjetiti mjesto na kojem se ovaj neobičan stvor pojavi. Bilo kako bilo, mrtvoglavac se pojavio u našoj školi. Prvi su ga primijetili učenici 6. razreda, koji su se prije prvog sata u velikom broju okupili na stubištu ispred učionice hrvatskog jezika gledajući uvis u nešto kao dlan veliko i kao noć crno na visokom bijelom zidu tik ispod stropa. Au, nikada u životu nisam vidio nešto slično. Pogledaj koliki je. Što ako nas napadne? Uzvikivali su začuđeni i pomalo uplašeni učenici. Potaknuti učenici Čkom znatiželjom odlučili smo saznati o čemu je riječ. Odgovor nismo morali dugo čekati. Bila je riječ o mrtvačkoj glavi, velikom noćnom leptiru snažna tijela iz porodice ljiljaka, koji je u narodu poznatiji kao mrtvoglavac, pojasnila je učiteljica biologije i kemije. Ubrzo su za pojavu mrtvačke glave u prijepodnevnoj smjeni saznali svi. Sigurna sam da je riječ o noćnom leptiru Aherontia atropos ili mrtvačkoj glavi. Naziv je dobio po šari na leđima koja podsjeća na mrtvačku glavu, pojasnila je učiteljica Mirjana. Rekla je da je to jedan od najljepših i najkrupnijih noćnih leptira koji je danas pred izumiranjem. Aherontia atropos naziv je koji potječe iz grčkoga jezika, objasnio je učitelj Ivo. U grčkoj mitologiji naziv je označavao rijeku Boli, jednu od pete rijeka grčkog podzemlja. Učitelj Ivo je objasnio da je Atropos bila jedna od triju grčkih božica smrti, koje su plele sudbinu, te nam je objasnio kako su u prošlosti ovog leptira povezivali sa smrću. O tome hoćete li biti praznovjerni ili ne, odlučujete sami. U našoj školi nije se dogodilo ništa loše, baš naprotiv. Na kraju polugodišta bilo je više petica nego prošle godine. Razmislite, djeco, o pročitanom tekstu i prepišite tvrdnju koja se odnosi na vas i obrazložite ju svojim riječima. Tekst me potaknuo na razmišljanje o praznovjerju.
U meni je izazvao strah od nepoznatoga. Tekst me zainteresirao jer sam naučio nešto novo. Tekst me nasmijao. Ovdje na trenutak, djecu, zaustavite video lekciju kako biste mogli prepisati i obrazložiti tvrdnju s kojom se slažete. Na desnoj strani je fotografija mrtvoglavca, odnosno Aherontije atropos. Ovdje doista možete vidjeti da ima šaru na leđima koja podsjeća na mrtvačku glavu. Promotrite, djeco, tekst na lijevoj strani i odgovorite na pitanja. Koji događaj je potaknuo autoricu na pisanje članka? Pretpostavljam da ćete svi odgovoriti da se u školi pojavio noćni leptir, takozvani mrtvoglavac. Objasnite svojim riječima povezanost naslova članka i teksta. Prisjetimo se, članak se zove Medo u školi. Pčelari ovog leptira zovu medom jer krade med iz košnica. Kako su učenici reagirali na njegovo pojavljivanje? Vikali su i bili pomalo uplašeni. Zašto je pojava leptira izazvala takvo uzbuđenje u školi? Učenici su bili uzbuđeni jer su ga prvi put vidjeli. Pročitajte i drugi dio teksta. Promotrite i odgovorite na pitanja. Zašto se izraz mrtvačka glava vezuje uz malog noćnog leptira? Leptir je naziv dobio po šari na leđima koja podsjeća na mrtvačku glavu. Čime je još pojava leptira izazvala veliko zanimanje svih u školi? Bila je to rijetka vrsta leptira koja je danas u izumiranju. Razmislite, na koji način je povezana pojava leptira s praznovjerjem? Je li pojava leptira utjecala na uspjeh učenika? Pretpostavljam da ste na to odgovorili da nije, jer nije se dogodilo ništa loše, a na kraju polugodišta bilo je čak i više petica. Djeco, hoćete li biti praznovjerni ili ne, kao što je to spomenula autorica ovog članka, odlučujete sami. Promotrite sljedeću rečenicu i zapišite ju. Naziv je dobio po šari na leđima koja podsjeća na mrtvačku glavu, pojasnila je učiteljica Mirjana. Istaknuta rečenica je doslovno navođenje učiteljičinih riječi. To doslovno navođenje nečijih riječi nazivamo upravni govor. Upravni govor sastoji se od rečenice navođenja, koja navodi što je netko rekao, i rečenice objašnjenja koja objašnjava tko je rekao. Promotrite, djeco, sljedeće rečenice. Upravni govor bilježimo u skladu s pravopisnim pravilima. Što ako nas napadne? Uzvikivali su učenici šestog razreda. Što ako nas napadne je rečenica navođenja. U tiskanim tekstovima rečenica navođenja označava se crticama, kao u ovom primjeru. Promotrite sljedeću rečenicu. Što ako nas napadne? Uzvikivali su učenici šestog razreda. U pisanim tekstovima rečenica navođenja označava se navodnicima. Promotrite rečenice i zapišite. Redosled rečenica navođenja i objašnjenja može biti različit. Promotrite prvi primjer. Učitelj Ivo je rekao, Aherontija atropos naziv je koji potječe iz grčkog jezika. Na početku je rečenica objašnjenja, a onda je nakon rečenice objašnjenja rečenica navođenja. Uz ovaj prvi primjer vežemo i pravopisno pravilo kojeg se moramo pridržavati u pisanju. Ako je rečenica objašnjenja ispred rečenice navođenja, ona završava dvotočkom, a prvu riječ u rečenici navođenja pišemo velikim slovom.
Promotrite još jednom, učitelj Ivo je rekao, dvotočka, otvaramo navodnike i rečenicu navođenja započinjemo velikim slovom. Aherontia atropos naziv je koji potječe iz grčkog jezika. Završavamo točkom unutar navodnika. Promotrimo djeco i sljedeći primjer. Zapišite. Aherontia atropos naziv je koji potječe iz grčkog jezika, rekao je učitelj Ivo. U ovom slučaju rečenica objašnjenja je iza rečenice navođenja, odnosno rečenica navođenja je na prvom mjestu. Rečenica objašnjenja na drugom mjestu. Promotrimo i sljedeći primjer. Hoće li nas napasti? Pitali su uplašeni učenici. Također, rečenica navođenja je na prvom mjestu. Moramo mu pomoći, zaključiše svi učenici. Uz ovaj drugi način također se veže nekoliko pravopisnih pravila. Ako je rečenica navođenja izjavna, od rečenice objašnjenja odvajamo je zarezom, kao u prvom slučaju. Aherontia atropos naziv je koji potječe iz grčkog jezika, zarez, rekao je učitelj Ivo. Ako je rečenica navođenja upitna ili usklična, ne pišemo zarez, a upitnik ili uskličnik bilježimo unutar navodnika. Hoće li nas napasti? Upitnik. Bez zareza pitali su uplašeni učenici. Moramo mu pomoći? Bez zareza zaključiše svi učenici. Sada ćete upoznati i treći način. Promotrite rečenice i zapišite. Aherontia atropos, rekao je učitelj Ivo, naziv je koji potječe iz grčkog jezika. Promotrite ovaj primjer. Pretpostavljam da ste uočili da je rečenica objašnjenja unutar rečenice navođenja. Aherontia atropos, rekao je učitelj Ivo, naziv je koji potječe iz grčkog jezika. Prvi dio rečenice navođenja, zatim je rečenica objašnjenja i drugi dio rečenice navođenja. Uz ovaj treći način pisanja upravnog govora vežemo i pravopisno pravilo. Ako je rečenica objašnjenja umetnuta između dvaju dijelova rečenice navođenja, odvajamo je zarezima, a navodnike bilježimo na početku i na kraju obaju dijelova rečenice navođenja. Ako je u upravnom govoru više rečenica, sve se pišu unutar istih navodnika. Promotrite. Učitelj je objasnio, mrtvoglavac je vrsta noćnog leptira. Njegova vrsta je u izumiranju. Ovdje smo imali dvije rečenice navođenja koje su unutar istih navodnika. Zapišite sljedeću rečenicu upravnog govora na sva tri načina. Riječ je o velikome kukcu iz porodice Ljiljaka, objasnila je učiteljica Mirjana. Kao što vidite, rečenica navođenja je na prvom mjestu, a rečenica objašnjenja na drugom mjestu. Zapišite ju u pisanom obliku na sva tri načina. Prvi način, ako je rečenica objašnjenja ispred rečenice navođenja. Možete ovdje zaustaviti video lekciju i vratiti se na pravopisno pravilo. Promotrite. Učiteljica Mirjana je objasnila dvotočje, odnosno dvotočka, otvaramo navodnike, riječ je o velikom kukcu iz porodice Ljiljaka, točka na kraju rečenice, zatvaramo navodnike. Drugi način, ako je rečenica objašnjenja iza rečenice navođenja. Riječ je o velikom kukcu iz porodice Ljiljaka, zarez, objasnila je učiteljica Mirjana. Prisjetimo se i ovdje pravopisnog pravila, ukoliko je rečenica izjavna, točku unutar navodnika ne bilježimo, ali rečenicu navođenja zarezom odvajamo od rečenice objašnjenja. I treći način, kad je rečenica objašnjenja unutar rečenice navođenja. Riječ je, zarez, objasnila je učiteljica Mirjana, zarez, o velikom kukcu iz porodice Ljiljaka. Prisjetimo se i ovdje pravopisnog pravila. Kad je rečenica objašnjenja
Unutar rečenice navođenja odvajamo ju zarezom. Promotrite i zapišite. Upravni govor može se preoblikovati u neupravni. Promotrite rečenicu upravnog govora. Učitelj je rekao, moramo spasiti leptira. Ovu rečenicu upravnog govora možemo preoblikovati u rečenicu neupravnog govora uz pomoć veznika da. Učitelj je rekao da moramo spasiti leptira. Znači, rečenicu upravnog govora pomoću veznika da preoblikovali smo u rečenicu neupravnog govora. Neupravni govor je navođenje nečijega govora svojim riječima. Kod preoblikovanja upravnog u neupravni govor također postoje neka pravila kojih se moramo pridržavati. U preoblikovanju upravnog u neupravni govor treba uskladiti vršitelja radnje s glagolskim licem. Promotrite. Učitelj je rekao, pomozite mu. Kod rečenice neupravnog govora je promijenjeno glagolsko lice. U prvoj rečenici to je bilo drugo lice množine, a u neupravnom govoru je to prvo lice množine. Kad rečenice upravnog govora započinju upitnim riječima ili česticom neka, one i u neupravnom govoru zadržavaju isti oblik. Promotrite. Pitali smo se, što možemo učiniti za leptira? Pitali smo se što možemo učiniti za leptira. Iako smo koristili upitnu riječ u rečenici, na kraju rečenice neupravnog govora je točka, a ne upitnik, jer se kod preoblike upravnog u neupravni govor upitna rečenica preoblikuje u izjavnu. I pogledajte posljednju rečenicu. Učitelji su rekli, neka mu se osigura dovoljno svjetla. Učitelji su rekli, neka mu se osigura dovoljno svjetla. Slijedi nam, djeco, zadatak za uvježbavanje. Preoblikujte rečenice neupravnog govora u upravni i zapišite ih u bilježnice. Upotrijebite sva tri načina u pisanju upravnog govora. Samostalno možete odlučiti koju ćete rečenicu zapisati na koji način. Rečenice su sljedeće. Učitelj je rekao da je Atropos bila jedna od triju grčkih božica smrti. Ravnatelj je izjavio da su na sjednici ustanovili kako ima više zaključenih petica. Učenici šestog razreda upitali su ravnatelja gdje je sada njihov mrtvoglavac. Učiteljica biologije izjavila je da je to jedan od najljepših i najkrupnijih noćnih leptira. Učitelj fizike, zaljubljenik u film, rekao je da se ovaj leptir nalazi na plakatu američkog trilera Kad jaganjci utihnu. Sporedite, djeco, svoje odgovore. Kao što ste naučili, rečenice neupravnog govora možete napisati na tri načina. Evo nekih od mogućih načina. Atropos je bila jedna od triju grčkih božica smrti, rekao je učitelj. Ovdje u ovom slučaju je rečenica navođenja na prvom mjestu i zarezom je odvojena od rečenice objašnjenja. Ravnatelj je izjavio, na sjednici smo ustanovili kako ima više zaključenih petica. Ovdje je rečenica objašnjenja na prvom mjestu, iza nje je dvotočka, zatim je rečenica navođenja unutar navodnika. Učenici šestog razreda upitali su ravnatelja, dvotočka, rečenica navođenja, gdje je sada naš mrtvoglavac? Učiteljica biologije izjavila je, to je jedan od najljepših i najkrupnijih noćnih leptira. I posljednja rečenica, ja sam ju ovdje zapisala na treći način. Ovaj leptir nalazi se, rekao je učitelj fizike, zaljubljenik u film, na plakatu američkog trilera Kad jaganjci utihnu. U ovoj posljednjoj rečenici, rečenica objašnjenja nalazi se unutar rečenice navođenja i odvojena je zarezom. Slijede nam zadaci za samostalan rad. Odaberite jedan od dvaju ponuđenih zadataka.
Prvi zadatak. Preoblikujte ove rečenice iz upravnoga u neupravni govor kako biste dobili zanimljive narodne poslovice. Pita li žabu zašto stalno krekećeš? Ona odgovori, oduševljena sam svojim glasom. Budala kaže, pobjedio sam. Mudrac kaže, maknuo sam se s puta. Razmislite i zapišite što ste naučili iz ovih poslovica. Drugi zadatak. Precrtajte u bilježnice tablicu. Prepišite rečenice iz prvog stupca u skladu s pravopisnim pravilima, a u drugom stupcu napišite obrazloženje jezične pojave. Slijedite ovaj prvi primjer. Rečenica. Hoćemo li napraviti izložbu fotografija kukaca u školskom hodniku? Upitali su učenici učiteljicu biologije. Ovdje, znači, u drugom stupcu imamo obrazloženje. Upitna rečenica je u upravnom govoru, upitnik je unutar navodnika, bez zareza, nastavak rečenice objašnjenja malim slovom i točka na kraju. Sljedeći ovaj primjer, napišite obrazloženje i za ove druge dvije rečenice. Polako, djeco, korak po korak, došli smo i do kraja današnje video lekcije i do samovrednovanja. Označite kvačicom tvrdnje koje se odnose na vas. Razumijem što je upravni i neupravni govor i mogu objasniti prijateljima. Pravilno sam napisao ili napisala rečenice upravnog govora i upotrijebio ili upotrijebila sva tri načina. Bez poteškoća preoblikujem rečenice iz neupravnog u upravni govor i obratno. Razumijem i primjenjujem pravopisna pravila u pisanju upravnog govora. I posljednja tvrdnja, zadovoljan ili zadovoljna sam svojim današnjim radom. Došli smo, djeco, i do kraja naše današnje video lekcije i do nekog idućeg susreta. Srdačno vas pozdravljam. Doviđenja.